Javljamo se uživo iz osnovne škole Petar Zrinski-Šenkovec. Dogodila se strašna nesreća. Jedna važna supstanca u našim životima i u ovoj školi doživjela je strašnu nesreću. Naime, računalo je palo i razbilo se. Raditi na projektima, ali nemamo na čemu. Sva su nam računala zauzeta. Dobro bi nam došla računala u knjižici, koja se ne bi koristila u redovnoj nastavi. Nego za razne dodatne školske aktivnosti. A kako da vam pomognemo? Ne znamo. Ja znam! Ja sam Hepov! Super junak! I poklonit ću vam nova računala. Imat će super moći koje ćete iskoristiti za učenje i stjecanje novih znanja. Ona će nam moći sve raditi u bilo koje vrijeme. Da! Bile su to izvanredne vijesti osnovne škole Petar Zrinski-Šenkovec. Hvala vam na novim računalima. Doviđenja.